U tri se dana Osijek opet pokazao dobrim domaćinom i odličnim organizatorom sajamskih priredbi, među kojima Salori svojom veličinom, brojem izlagača i važnošću u razvoju lovnog, ribolovnog i kontinentalnog turizma prerasta u najznačajniji sajam takve vrste u Hrvatskoj. Tradicionalno, zadnjega se dana sajma lova, ribolova i turizma održava specijalna izložba lovačkih pasmina. Sigurno da postoji velika povezanost između čovjeka i psa, ali povezanost između čovjeka lovca i psa kao njegovog suradnika je nešto što samo oni koji imaju psa u lovu mogu osjetiti. I upravo želja da se danas pokaže dostignuća naše kinologije, naših lovaca, je u stvari i ovaj krasna manifestacija. Zadnji je dan bio i prilika za izložbu radova učenika stolarske i šumarske struke, dodjelu literature lovnim pripravnicima kao i za predavanje o oružju. Sve skupa potvrdilo je i ovaj puta. Sajam je uspio u svakom svojem dijelu, a prema ocjenama posjetitelja, najviše u području turizma, gdje su sudionici pokazali posebnu maštovitost i gostoljubivost. Zato što kod naših ljudi postoji želja da se pokažemo. Možda smo kao regija siromašni, možda imamo veliku nezaposlenost, ali bogatstvo naše kulture, tradicije i baštine i onaj ponos koji svaki Slavonac i Baranjac želi pokazati ima prigodu ovdje na sajmu. I to je ono jedinstvo koje smo prikazali, jedinstvo koje nam mora zagarantirati razvoj. Organizatori su zadovoljni prije svega jer su za ukupno gospodarstvo teškim vremenima sajamski prostor popunili kao i u puno bolja vremena. Nastup izlagača iz godine u godinu biva sve kreativniji i maštovitiji i na neki način opravdava poziciju sajma kao mjestu komunikacije sa tržištem, nastupi za medije i sami kontakti sa drugim izlagačima, posjetiteljima, poslovnim partnerima. I popratni su sadržaji bili bogati i zanimljivi. Predstavljene su knjige, održane izložbe, održani stručni skupovi o turizmu i lovstvu, kao i brojne degustacije, gastronomske ponude. Sve su to na neki način prezentacije koje ovaj kraj čine turistički pogodnim, odnosno nadamo se da će se dalje u funkciji razvoja turizma cijela ova priča i lovstva i ribolovstva i seoskog turizma, kontinentalne ponude iz godine u godinu jačati, razvijati na opće zadovoljstvo svih nas. Domaćini i organizatori su svjesni da ovakvom sajamskom priredbom podižu Osijek u sam hrvatski vrh sličnih manifestacija, što shvaćaju kao veliku obvezu nastaviti dobro raditi, kako bi ova priča o lovu i ribolovu bila što uspješnija u gospodarskom smislu.